je došla dramatična vijest. Netko je možda ne smatra takvom, ali vjerujte, ako promislite malo o posljedicama toga, vijest je doista dramatična, to je da je Slovenija de facto uvela policijske kontrole na granici s Hrvatskom. Još jednom se vidi da je Schengen priča za malu djecu i da u trenutku čim se javi problem, svaka država štiti svoj teritorij, svoje interese i svoje granice. Dakle, oni su uveli policijske kontrole de facto neposredno nakon prelaska slovenske granice. Podsjetit ću da je prije nekoliko dana Njemačka vratila granične kontrole sa Poljskom i Češkom. Od ranijih ima s Austrijom. Napetost između Italije i Francuske traju već mjeseci. Dakle, situacija je vrlo ozbiljna i prijeti nam velika opasnost da postanemo migrantski hotspot, jer je očito da je na zapadu Europe priča potpuno promijenjena, da migrante ne žele, da unutar Europske unije razrađuju mehanizme o jednakoj distribuciji, bez obzira kamo ti ljudi žele na koncu, a očito niko od njih ne želi ostati u Hrvatskoj, da ih se raspoređuje i da ih zemlje gdje su prvi put registrani moraju prihvatiti. Za nas to konkretno znači, ako ovaj proces se nastavi, ako granice prema Mađarskoj i Sloveniji budu čvrsto zatvorene, pa i fizički zapriječene, a već smo, sjećamo se i žica, da ćemo se naći u situaciji da u nekim koncentracijskim logorima moramo silom čuvati ljude koji tu ne žele biti, sa neizvjesnim ishodom. Ono što je nužno i što smo javno rekli već prošli tjedan je da Hrvatska vojska stane na granicu. Ne na cijelu granicu, nego na ovih par najkritičnijih točki na granici s Bosnom i Hercegovinom. Vladajući još uvijek nemaju mišljenje, njihovo mišljenje je u Briselu i očito će mu trebati neko vrijeme da dođe iz Brisela. Možda to njihovo mišljenje dođe tokom današnjeg dana, možda sutra, možda za 7 dana, ali očito ga još uvijek nemaju. To se barem vidjelo po izjavi predsjednika Sabora Jandrokovića, koji nije izjavio ništa. On je rekao da on ne misli da je to baš Slovenija napravila. Nije šija, nego je vrat. Puštaju spin da naš prijedlog da vojska stane na dijelove najkritičnije granice bi značilo kao nekako dizanje zidova prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To je laž, to ni u čemu ne zakida interese Hrvata u BiH, prvo zato što migranti niti ne prelaze kroz dijelove gdje su Hrvati u Bosni i Hercegovini većina, a drugo, ja ne znam nijednog Hrvata iz Bosne i Hercegovine koji prelazi granicu Hrvatske tako što prepliva Savu ili silom se kroz šumu probija. Ljudi odu na granični prilaz i pređu. Isto tako kao netko ko je ugrožen i želi zatražiti azil, dođe na granični prilaz i zatraži azil. Dakle, situacija je dramatična. Ono što je nužno napraviti je postaviti Hrvatsku vojsku na najugroženije dijelove granice.